mi jednostavno u ovim količinama koje danas Hrvatska ima ne možemo se boriti u onoj kategoriji velikih volumena koji se danas na svjetskom tržištu prešli od euro i pol do 2 eura. Znači, želimo pridonijeti prepoznatljivosti hrvatskih vina u svijetu, želimo znači biti njihov vodeći predstavnik u svijetu i smatramo da je naša i zadaća i naša odgovornost kao Agrokor vina, kao market lidera na ovom tržištu, da damo dodatni doprinos na konsolidaciji vinskog biznisa unutar Hrvatske. Jer ponovit ću, i to sam govorio i prije, a znači i smatram da je dijagnoza pokazala da jedino konsenzusom svih nas možemo sigurno dugoročno raditi na biznisu u ovom dijelu ako budemo imali zajedničke glave i isto razmišljanja. U protivnom, pojedinačno nećemo moći uspjeti, jer pojedinačno za naš proizvod, ako ne bude brenda vinske Hrvatske, mi u svijetu ništa nećemo značiti, znači ćemo samo onoliko koliko su naše etničke grupe na određenim tržištima jake ili ne. To znači mi se moramo okrenuti drugom tržištu, znači tržištu vina koje danas sigurno Europa konzumira, a odnosno pokazalo se i ostale zemlje van Europske unije. Ono što bi sigurno trebalo naglasiti da smo mi već u 3 mjeseca koliko djelujemo u ovim prostorima vidimo postigli određen dio rezultata, budući da akademija u prosjeku tjedno radi 4 dana. To znači da svaki dan, osim petka, subote i nedjelje, u ovim klupama sjede naši potrošači, naši ugostitelji, naši menadžeri i znači praktično sve kućanstvo koje danas živi ovdje, gdje pokušavamo doći do jednog potpuno novog pristupa u unapređenju prodaje. To hoće reći da smo mi jednostavno preskočili prodajnu, odnosno proizvodnu i prodajnu orijentaciju, da smo primijenili totalno marketinški koncept i da jednostavno želimo komunikacijom, želimo znači s komunikacijom, ono što sam rekao neki dan i u Dubrovniku, želimo komunicirati sa vama i želimo u toj komunikaciji kroz Akademiju vina biti dio inovatora i kreatora nove kvalitete i nove percepcije o vinskoj Hrvatskoj. I zbog toga danas evo i ovaj sporazum sa našim partnerima, našim prijateljima, Hrvatskom obrtničkom komorom, njihovim cehom ugostitelja, smo utvrdili platformu na kojoj zajednički moramo raditi upravo na putu ovoga o čemu sam sada govorio, budući da smo mi najviše u kontaktu upravo sa potrošačima, odnosno mi smo njihova je brand usluga, naš je brand proizvod, a svi zajedno tako imamo brand koji se zove Vinska Hrvatska. Stoga vam se zahvaljujem što ste se odazvali ovom broju, stojimo na raspolaganju s određenim pitanjima, normalno u svojim materijalima ste dobili taj dio informacija i želim da svakako i vi koji niste bili do sada možda u našoj akademiji, da možda kroz dodanje dio takvog tečaja i usavršavanja dobijete nove slike o ne samo proizvodu Agrokor vina, nego o proizvodima vinske Hrvatske i našom konkurencijom izvana, jer u ovoj akademiji se danas radi uspoređivanje sa najvećim proizvođačima koji dolaze iz Francuske, Italije, Španjolske i ostalog svijeta. Mi, vrlo kratko još znamo, kroz program Akademije vina imamo 5 nivova usavršavanja. Sad je najmasovniji trenutno znači ovaj basic program koji daje temeljne spoznaje o takvom vinu i određena kušanja i onda slijedi za toga klasik, premium, specijal i ekskluziv program. Jedan dio se normalno održava izvodi ovdje, a ostatak se izvodi u našim podrumima koje smo također osposobili za ovakvu aktivnost. Evo, ja sam bio kratak, kažem sve na raspolaganju dodatne poslije ovih kušanja. Zahvaljujem se još jedan put svim partnerima iz Hrvatske obrtničke komore i zahvaljujem se svima medijima koji su se odazvali našim ovdje. Hvala lijepo.